Ne, više ništa od novinarstva, moja Marija. Lijepo, ako hoćeš kruha, piši romane. Ja ti stvarno ne mogu pomoć. Natjerala si ljude da počinju čitat hrvatski. Sad više ne čitaju njemački, nego hrvatski. Izvoli, piši romane. Ali ja nisam književnica. Uostalom, to ste mi vi rekli. Žao mi je, ne mogu ti pomoć. Slušajte, ja sam novinarka. Ja hoću raditi svoj posao kako treba. Žao mi je, pazi, nisi se ponašala otmjeno. Ajde, to bi ti još oprostilo društvo, ali ti si uvrijedila si ovoga Krausa. Šta ti čovjek prevodi sa njemačkoga na hrvatski, to se čita, društvo ga cijeni, žene se zaljubljene u njega, muškarci žele biti rado viđeni, pazi, čak muškarci žele biti rado viđeni u društvu sa njim. Nemoš tako. I ako te neko brani, to je najgore, ako te neko ide branit, društvo ga otpisuje. I kažem vam, kada bi Marija Jurić Zagorka napisala najbolji roman na svijetu, to bi uvijek bilo proglašeno da je to kao nekako lagano štivo ili neki romancin za kravarice. Naprotiv, kad bi čak uzeli neki vrlo kvalitetan roman od nekog provjereno kvalitetnog pisa i potpisali sa Marije Jurić Zagorka, bilo bi isto.